Nekadašnji zatvorenici nacističkog koncentracijskog logora Auschwitz-Birkenau, njihovi osloboditelji, brojni uglednici, odaju danas počast žrtvama tog logora, simbola holokausta. Od 1940. do 1945. godine približno 1.100.000 muškaraca, žena i djece, od kojih 1.000.000 evropskih židova izgubilo je ondje živote. Pozdrav iz studija Glas Amerike u Washingtonu i američki predsjednik Barack Obama će se obratiti sudionicima današnjih komemoracija povodom obilježavanja dana holokausta. Inače, gospodin Obama je prilično zauzet pripremanjem svog govora o stanju nacije, prvog takvog od kada je ušao u Bijelu kuću, a u središtu pozornosti bit će gospodarstvo. Kongresni ured za državni proračun predvidio je sporo poboljšavanje situacije na tržištu rada te upozorio na dugoročno neodrživu fiskalnu situaciju zbog rastućeg državnog duga. Procjenjuje se da će se državni proračunski manjak malo smanjiti u ovoj fiskalnoj godini na 1.350.000.000.000 kako se ekonomija bude sporo oporavljala od teške recesije. U 2011. godini deficit bi se trebao značajnije smanjiti na 980.000.000.000. Očekuje se da će predsjednik Obama u svom prvom govoru o stanju nacije od kada je u Bijeloj kući najviše prostora posvetiti stvaranju radnih mjesta, smanjenju potrošnje, proračunskom deficitu i obrani od bioterorizma. Inače, 39% Amerikanaca smatra da će ovogodišnje obraćanje naciji biti važnije nego prethodnih godina zato što je ekonomska kriza učinila svoje, građani su ljuti i za sve krive vlade. Istodobno, žele vidjeti da se novac iz državnog proračuna troši na odgovarajući način. Zadaća predsjednika Obame je da ih uvjeri da njegova administracija čini upravo to. Današnji godišnji govor predsjednika Baracka Obame o stanju američke nacije možete pratiti u radijskim i televizijskim programima Glasa Amerike, kao i na našem web sajtu. Adresa glasamerike.com. Američki vojnici izvukli su još jednog preživjelog iz ruševina u haitijanskom glavnom gradu dva tjedna nakon katastrofalnog potresa. 35-godišnjak prekriven prašinom iznesen iz ruševina zgrade u staroj gradskoj jezgri Port-au-Prince i prevezen u bolnicu. Američka vojska kaže da posljednji preživjeli nije bio puna dva tjedna ispod ruševina jer je ostao zarobljen dva dana nakon katastrofalnog potresa u kojem je poginulo 200.000 ljudi. Napori spasilačkih ekipa koje predvode Sjedinjene Države usmjereni su na pružanje pomoći stotinama tisuća preživjelih koji su ostali beskućnici, trpe od gladi i ozljeda. U međuvremenu je Američka agencija za istraživanje svemira NASA objavila da izvodi letove iznad Haitije i Dominikanske Republike kako bi se istražila trusna crta koja prolazi kroz ove dvije zemlje koje dijele zajednički otok na Karibima. U nastavku, čuveni Steve Jobs danas objavljuje jedan novi proizvod za koji kaže da je najbolje što on ikada napravio. Tablet bi se mogao nazvati iPhone-om na steroidima. Riječ je o touchscreen, spravi velikoj 25 cm, dizajnirano je za čitanje, gledanje video i surfanje po webu, zatim za gledanje TV programa, tu su i razne igrice. Navodno je ovaj tablet napravljen kako bi se oživjela izdavačka industrija. Sama objava novog proizvoda je objavljena tajnom, kao i kod prethodnih proizvoda, iPhone, iPod, Apple TV, sve nam je to poznato. A sve su te spravice izmijenile naš svijet, Steve Jobs poručuje, tablet je najbolje što sam napravio do sada. Avatar je ostvario najveću zaradu povijesti filma, inkasiravši 1.859.000.000 dolara. Time je ta znanstveno-fantastična saga nadmašila dosadašnji rekord Titanika na svjetskim kino blagajnama. Titanik, romantična ljubavna priča na palubi najpoznatije broda na svijetu, rekord je držao 13 godina, zaradivši 1.843.000.000 dolara. Oba filma je režirao James Cameron, no Avatar još nije prestigao Titanic kada su u pitanju samo američka kina. Film je do sada u Americi zaradio 552.000.000 dolara, što je za 49.000.000 manje od Titanicovih 601.000.000 dolara. S pričom o enormnim zaradama jednog filma okončavamo naše druženje. Hvala i doviđenja do sutra.